se stvarno moramo zahvaliti jer smo dosta toga napravili, znači u ove dvije godine, što se kaže obećano ispunjeno. Znači ono što je najveći cilj bio, ovo je dječje igralište, asfaltirali smo znači i ulice i probili i poljske puteve. Kako su obnovljene škole u gradu Jurija Šišgorić i već i dječji vrtići, kroz energetsku obnovu aplicirali i školu u Vrhovu. Važno je da smo mi krenuli sada nezaustavnim putem i osnivat ćemo vlastitu komunalnu tvrtku, dakle komunalnu tvrtku u vlasništvu grada koja će organizirati komunalni prijevoz. Sva naseljena mjesta, svi mjesni odbori, odnosno sve gradske četvrti koje su na administrativnom području grada Šibenika moraju imati komunalni prijevoz. Bogatstvo života na ovom području ne treba govoriti. To je praktički 5 ili 10 minuta vožnje od grada, da djeca imaju vrtić, da djeca imaju dječje igralište, da ovi stariji imaju ovdje gdje će se napucavati i kad imaju pristojnu školu, da možete dijete, ne znam, srednjoškolca, ne znam, u 6 uri na večer poslati na trening u Šibeniku neki klub i reći mu da, ali imaš se pojaviti kuć s onim autobusom koji ide u 8. Gradske uprave su apsolutno uvijek otvorena i nema razloga da gradska uprava ne slijedi vaše prioritete. A sad smo tu da vi kažete šta vas muči, šta je to ono što bi se moglo uvjetno rečeno rješavati bez puno odugovlačenja, tu smo.